Borzan. Zahvaljujem, gospodine predsjedniče. Nedavno je povjerenica Jourova, predstavljajući godišnje izvješće europskog sustava alarmiranja za opasne proizvode na tržištu, kazala kako među takvim proizvodima čak 28% čine igračke, od kojih je 60% uvezeno iz Kine. One su drugi najčešći sigurnosni rizik za potrošača nakon motornih vozila. Zabrinjavajuće je što se broj takvih igračaka povećava iz godine u godinu. Tako je u 2014. s tržišta povučeno 70 vrsta igračaka više nego 2013. godine. Premda se Komisija voli pohvaliti da RAPEX izvrsno djeluje, treba uzeti u obzir da tek nakon što neki roditelji kupe i njihovo dijete koristi taj proizvod, on bude povučen. Primjerice, ako dijete bude izloženo kemikaliji iz odjeće ili igračke ili pak jede štetnu dječju hranu, šteta je već učinjena. Iznimno je važno na tržištu zaštititi najmlađe. Premda je crna lista Europske komisije odredila izravnu prodaju najmlađim potrošačima nepoštenom trgovačkom praksom, djeca su i dalje zasipana oglasima koji se obraćaju samo njima, a u trgovačkim centrima ih se povlači za rukav. Zaštita najranjivijih potrošača nam treba biti prioritet, a propisi koje imamo moraju zaživjeti u praksi. Hvala. Hvala. Przechodzimy teraz do wyjaśnień dotyczących głosowania. Muszę poinformować Państwa, że otrzymałem wiele wniosków w sprawie wyjaśnień ustnych dotyczących głosowania.